Dakle, Vijeće bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba donijelo odluku da se osnuje povjerenstvo koje će se baviti pitanjem popisa stanovništva koji predstoji u travnju i svibnju iduće godine. Uključeni u rad povjerenstva su predstavnici bošnjačke nacionalne zajednice za grad Zagreb i Zagrebačku županiju, Vijeće bošnjačke nacionalne manjine za Zagrebačku županiju, Bošnjačko kulturno-umjetničko društvo Sevda, Sabor Bošnjačke asocijacije u Republici Hrvatskoj i svi koji su zainteresirani. Cilj akcije, to je popisa stanovništva, je što više uključiti neupisanih članova kao Bošnjaci koji se nisu izjasnili. To će biti terenski rad, brošure, radni leci i tako dalje. Uglavnom, evo, krenuli smo prije par mjeseci, točnije 3 mjeseca, i već smo napravili veliki pomak. Nadam se da ćemo uspjeti u našem naumu. Moje ime je Nura Mudrov i dolazim u ime Sabora Bošnjačkih asocijacija Republike Hrvatske, koja djeluje na nivou cijele Republike Hrvatske kao krovna organizacija Bošnjaka. Međutim, kako djeluje normalno ovdje ima sjedište u Zagrebu, tako smo se odazvali na ovu važnu temu uopće što se tiče samog popisa u Republici Hrvatskoj stanovništva, tako i za popis Bošnjaka u gradu Zagrebu, a i šire u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ima Bošnjaka koji se uopće ne izjašnjavaju, koji su se izjasnili, ostali su kao izjašnjeni muslimani ili Bosanci, ali to ne ulazi u nacionalnu pripadnost. Pa gledajte, mi kao manjinci smo jedina manjina koja je dovedena pred svršen čin da se izjašnjava kao Bošnjaci. Nema ni jedne druge manjine koja mora, recimo Mađari, ne znam, Albanci, Srbi, bilo ko, da se mora otići na određenu adresu i da se piše, da se izjasni kao Bošnjak. Ja svoje dijete, recimo Ilumže, kad zaveden kao Bošnjak, onda sa 18 godina, vrijeme ide i zaboravi se ili jednostavno se ne misli o tome, dijete dođe na izbore, navršuje 18 godina, nema ga na popisu birača i nije Bošnjak. Znači, on kad navrši 18 godina mora ponovo da se izjašnjava kao Bošnjak. Jedan smjer je da zadržimo barem postojeće stanje i da sve one koji su se već do sada izjasnili kao Bošnjakinje i Bošnjaci zadržimo da i ostanu tako izjašnjeni, a da sve one koji to nisu zamolimo da se tako izjasni kako bi u ukupnom broju stanovništva Republike Hrvatske naš postotak bio veći i kako bi time još imali bolja prava i kako bi u tome, ajmo reći, zajednički sudjelovali. Mislim da bi nam to značajno pomoglo iz više aspekata. Prije svega, vi ako imate veću zastupljenost u postotku u broju stanovnika, možete zajednički kvalitetnije nastupiti prema, ajmo reći, organima vlasti, prema našim vladajućima, ali isto tako možete djelovati kvalitetnije na razini lokalne uprave i samouprave. Znači, to je od broja saborskih zastupnika do svih drugih programa i projekata koje onda u većem postotku se mogu raditi.